Pripreme za uvođenje videotehnologije u Hrvatsku nogometnu ligu u punom su jeku. Dok suci upijaju potrebna znanja i vještine baratanja tim revolucionarnim projektom, Hrvatski nogometni savez vodi računa o činjenici da za razumijevanje VAR-a moraju biti pripremljeni svi, od igrača, trenera i klubskih dužnosnika do medija i navijača. Tim je povodom predstavljen projekt implementacije VAR-a koji Sudačka komisija i HNS planiraju uvesti u domaće prvenstvo već od druge polovice sljedeće natjecateljske sezone. Ovo je danas treći seminar koji moramo raditi isključivo po protokolu AIFAB-a. Ono što su oni propisali mi moramo izvršiti i onda nakon toga oni dolaze u kontrolu i kažu možete ili ne možete. A na tome da odgovor bude potvrdan, do ove faze radio tim na čelu s VAR instruktorom Bruno Marićem. On je međutim neposredno nakon ovog seminara odlučio odstupiti s funkcije, a njegov će zamjenik biti imenovan na sljedećem sastanku izvršnog odbora HNS-a. To ipak ne bi trebalo usporiti edukaciju u kojoj je ovom prilikom sudjelovao i tehnički direktor odbora za nogometna pravila te jedan od kreatora protokola VAR-a, Englez David Ellery. Održao je i sadržajno predavanje predstavnicima medija, govoreći o pogodnostima, zamkama i razvoju VAR-a, koji je prvi put upotrijebljen u ožujku 2016. godine, a već dvije godine potom korišten je na utakmicama svjetskog prvenstva u Rusiji, što dovoljno govori o potrebi i primjenjivosti takvog sustava. Glavna je zakonitost video asistent referi tehnologije utjecaj isključivo na očigledne sudačke pogreške koje mogu promijeniti tijek susreta. Konkretno, ovo su jedine četiri situacije u kojima sudac smije upotrijebiti pomoć videotehnologije. U svim ostalim slučajevima utjecaj video snimke na odluke sudaca nije dozvoljen. U obzir dolazi početak akcije u kojoj se događaj odvija, ali ne i dosuđeni prekid igre nakon kojih nastaju sporne situacije. Primjerice, padne li regularan pogodak iz nepravedno dosuđenog slobodnog udarca, VAR nema ovlasti, jer tada bi se svaki prekršaj, aut ili korner, mogao dovoditi u pitanje. Zato je nužno da i mi permanentno prenosimo poruke hrvatskoj javnosti da neće VAR suditi, sude i dalje suci, VAR će koristiti se kao druga šansa, odnosno da se korigiraju teške greške, da se izbjegnu skandali koji su mogući radi pojedinih teških odluka sudaca. Vidjeli smo i koje su to četiri vrste prekršaja ili povreda pravila u kojima se VAR javlja, ali vidjeli smo ono što je naglasio današnji predavač, da je važnije kada VAR ne smije reagirati u stvari. Da, to je linija intervencije je izuzetno veliki izazov. Dakle, nešto što mi ovdje tešemo, što se kaže na svakom seminaru, i to je jako važno da svi suci budu unificirani kad je u pitanju takve odluke. Da, to je ona ključna u stvari poruka, ako nisu svi složni da se greška dogodila, sudcu se mora prepustiti da nastavi onako kako je naumio. Upravo tako, jer onaj najvažniji dio nogometa ne smije biti oštećen primjenom VAR tehnologije i samim tim sve dvojbene odluke trebaju i dalje prepustiti se sucu. Na taj način zadržat će se neophodna subjektivnost procjena, ali i doskočiti suprotnim tumačenjima spornih situacija i dugim raspravama. Samo pogreška oko koje nema dvojbi bit će predmet reakcije iz VAR sobe. U takozvanoj VAR sobi pozicionirani su VAR sudac i njegov pomoćnik te jedan član tehničkog osoblja. Oni pomno prate događaje na terenu snimane s minimalno 4, a u pravilu barem 6 do 8 kamera. Tek u trenutku spornog događaja, utvrde li pogrešku, stupaju u komunikaciju s glavnim sucem utakmice. Mi ne možemo biti treneri sucima na terenu i podsjećati ih na neke stvari da su zaboravili dat ili da su eventualno da im mi savjetujemo na način na koji bi oni trebali donijeti odluku. Mi smo ovdje kao jedno pomoćni nekakav alat koji će njima prezentirati najbolje snimke i oni će sami onda odlučiti kao što u konačnici njihova je zadnja i kao što su u prvom slučaju odlučili sami, tako i nakon pregledavanja snimke oni moraju sami odlučiti koja je njihova konačna odluka. Posebno educiranim sucima u VAR sobi na raspolaganju je moderna oprema koja će u suradnji s tvrtkom Croatel biti dostupna na svim prvoligaškim stadionima. Isti će pak za dobivanje licence morati osigurati potrebne uvjete. U dogovoru s HNS-om, znači oni su pristupili Fast Forward programu za financiranje opreme koja je poprilično skupa. Sad u nekakvim ciframa jedan ovaj komplet red veličine je oko 100.000 eura.
ovo što vidimo tu, vrijednost. HNS je nabavio 3 kompleta za koje smo mi zaduženi za održavanje, implementaciju i montažu. Znači, ta 3 kompleta će se za vrijeme trajanja nogometnog prvenstva, znači lige, će se prenositi sa jednog stadiona na drugi. Pošto imamo trenutno 9 ili 10 stadiona, ovisi koliko klubova, kako se igra. Znači, mi ćemo te komplete prenositi, a dio opreme, dio instalacije će biti fiksno instalirana na stadion. U 2 probne godine VAR, ili kako inzistiraju u IFAB-u VAR, testiran je na gotovo 1000 utakmica, a suci su u probnom periodu pomoć videotehnologije koristili u prosjeku 1 u 3 utakmice. Zanimljivo je da se prema statistikama IFAB-a za pregledavanje snimki u prosjeku potroši 55 sekundi, što je svega 1% ukupnog trajanja utakmice. U talijanskom nogometnom prvenstvu, jednom od prvih koje je službeno započelo s korištenjem VAR-a, tijekom sezone isti je korišten 346 puta u 1736 utakmica, pri čemu je promijenjeno ukupno 105 sudačkih odluka. Ja moram naglasiti da sam normalno u permanentnom kontaktu s kolegama koji već čak mogu sad već reći i nekoliko godina koriste VAR tehnologiju u svojim natjecanjima. I ja mogu reći da su oni svi oduševljeni. Naravno da je vrlo teško i naravno da tu postoje nekakve velike zapreke prilikom implementacije samog VAR-a u natjecanje, ali oni su jako sretni, kao što odgovorno tvrdim, svi naši kolege su sretni što jednostavno dobili smo na ovaj način jednostavno drugu priliku da utakmicu, odnosno jednu situaciju koju sagledamo na terenu i koju eventualno pogrešno procijenimo, da dobijemo drugu šansu da je pogledamo iz najboljeg mogućeg kuta i da onda donesemo ispravnu odluku. Jer kad ja recimo gledam u životu svakog suca postoje 1, 2 ili 3 situacije koje bi volio zaboraviti, i jednostavno to su oni trenuci koji ti mijenjaju karijeru na bolje ili na gore. U slučaju da smo ja ili neki moji kolege imali jednostavno benefit VAR-a, neke stvari bi bile drugačije. Zato ja pozdravljam, znači apsolutno pozdravljam uvođenje VAR-a u nogomet i mislim da je to sjajna stvar. Sigurno ste dobili nekakve sugestije od kolega što je to na što se najteže nekako prilagoditi kad VAR uđe u implementaciju. Pa gledajte, normalno da postoje nekakve otežavajuće okolnosti, odnosno nekakvi čimbenici koji jednostavno mijenjaju možda i filozofiju suđenja. Ja bih recimo tu naglasio da pomoćnicima će biti dosta možda u prvim trenucima čudno, jer sada pomoćnici će morati razmišljati da sa VAR tehnologijom moraju odgoditi podizanje zastavice, čak i ako oni misle da je igrač koji prima loptu, odnosno igrač koji je u poziciji zaleđa, da je u kažnjivom zaleđu, oni bi trebali odgoditi to svoje podizanje zastavice da bi dali šansu, ukoliko se postigne pogodak, da bi dali šansu VAR-u da provjeri i da vidi onda da li je taj pogodak regularan ili se u začetku dogodilo, znači, kažnjivo zaleđe. VAR je nova stvar za svih nas. Mi naravno gledamo to na utakmicama od ove godine i završnice Lige prvaka. Veselimo se uvođenju VAR sustava u hrvatski nogomet s nadom da će pomoći kako nama sucima, tako u prvom redu javnosti, klubovima i tako dalje, i naravno skinuti stigmu pogrešaka početnih koje se događaju kako nama, tako i drugim sucima. I vidimo da u Ligi prvaka, što je donijelo čak nekakvu i zanimljivost, su bile prisutne odluke koje su se mijenjale na intervenciju VAR-a, a naravno radilo se o pogreškama sudaca ili o situacijama koje gotovo nemoguće registrirati ljudskim okom, dakle zaleđima od po par centimetara, što se u sadašnjem načinu suđenja uvijek daje za pravo kao benefit napadaču, a u budućnosti će se takve odluke mijenjati jer se radi o de jure pogrešci. Prema procjenama IFAB-a, period prilagodbe sudaca traje minimalno 6 do 9 mjeseci, a u HNS-u se nadaju da će do početka drugog dijela sezone 2019-20. Suci i ostali akteri HNL-a biti spremni za zajednički iskorak uvođenjem VAR-a. Uz nedvojbeno pravedniji nogomet, takav bi alat trebao poslužiti i jačanju onoga što nepobitno nedostaje, a to je povjerenje javnosti u suđenje na hrvatskim travnjacima. Sve ono što se priča u sobi, snima se. Sve ono što se priča u sobi ide u IFAB. Svi detalji, sve izmjene koje se dese na terenu šalju se
u IFAB na mišljenje i iza toga oni koji ne budu kvalitetno radili neće moći normalno raditi taj posao. Realno, ja svoje pogreške koje pamtim, to su stvari koje bi na temelju da sam imao, što kažemo, drugu šansu, promijenio bi ih. Tako da ja se itekako veselim uvođenju VAR-a i vjerujem da će to, siguran sam da ćemo to olakšati posao.